Poštovani predsjedniče uprave Amontvikro, gospodine Luganac, poštovani kolega Turalija, poštovana savjetnice predsjednika Hrvatske obrtničke komore. Evo, ja vas sve skupa lijepo pozdravljam, prije svega u ime ministra gospodarstva, poduzetništva, obrta, gospodina Darka Horvata, onda i u svoje osobno ime. Ministar ima najbolju namjeru podružiti se malo danas s vama, ali u isto vrijeme, nažalost, je vrlo važan sastanak u uredu premijera i evo njegove obveze jednostavno ne dozvoljavaju da bude tu, ali negdje prenosi iskrene pozdrave i podršku koju Ministarstvo gospodarstva, poduzetništva i obrta kroz cijelo ovo vrijeme daje svim aktivnostima i mjerama koje radi Hrvatska agencija za malo gospodarstvo. Prije svega, Ministarstvo gospodarstva, poduzetništva i obrta podržava projekt i provedbu projekta razvoj mreže poduzetničkih potpornih institucija za pružanje ovih visoko kvalitetnih usluga za malo i srednje gospodarstvo. Vi znate da je Ministarstvo nadležno za provedbu zakona o unapređenju poduzetničke infrastrukture koja se dijeli na poduzetničke zone i na poduzetničke potporne institucije, a temeljem ovog zakona je ustrojen i jedinstveni registar poduzetničke infrastrukture koji se vodi pri našem ministarstvu. Prema podacima iz jedinstvenog registra u Republici Hrvatskoj trenutno posluje ukupno 169 poduzetničkih potpornih institucija koje su razvrstane prema određenim kategorijama. Što je u stvari smisao poduzetničkih potpornih institucija? To je da se u stvari podrška pruža poduzetnicima u svim fazama razvoja poduzeća. Kad govorimo o apliciranju na europske fondove i o tome koliko smo zapravo sredstava uspjeli alocirati na neki način, verificirati od strane europskih fondova, onda vrlo često nas pitaju zapravo na taj novac koji je raspoređen na prioritetnoj osi 3 koja je operativna u operativnom programu konkurentnosti i kohezije, onda volimo reći da zapravo nije svrha da novac bude isključivo distribuiran samo poduzetnicima, što nam je neizmjerno važno, nego smo zaista ponosni na sav ovaj dio novca koji odlazi poduzetničkim potpornim institucijama, jer je to isto posredan način pomaganja poduzetnicima, što u stvari, evo vjerujem vi kao predstavnici poduzetničkih potpornih institucija to svjedočite svojim svakodnevnim radom i zalaganjem. Najveći dio usluga koje poduzetničke potporne institucije pružaju poduzetnicima zapravo uključuju različite vrste edukacija, seminara, treninga, radionica na teme koje su zanimljive poduzetnicima i ono što je važno da je zapravo cijelo vrijeme ono o čemu je govorio predsjednik uprave gospodin Vrbanec, nam je negdje zajednička riječ ta decentralizacija, dakle ne događaju se sve stvari u Zagrebu. Dakle, sigurno jako puno dobrih stvari se događa u Slavoniji, Dalmaciji, u Lici, u Varaždinskoj županiji, Međimurskom i ostalom, i to nam je zapravo važno, vi ste nama produžena ruka svih onih stvari koje ministarstvo, koje Hrvatska agencija za malo gospodarstvo radi, zato smo neizmjerno sretni sa sve jednom potpornom institucijom koja postoji na različitim teritorijama Republike Hrvatske. Opći cilj ovog projekta je bio zapravo i je jačanje ponude profesionalnih usluga diljem naše lijepe zemlje putem umreženih poduzetničkih potpornih institucija kako bi se zapravo osigurala jedna integrirana stručna podrška i pomoć malim i srednjim poduzetnicima u svim stupnjevima razvoja koja je zapravo prilagođena njihovim potrebama, jer ono što je važno da su potrebe poduzetnika u jednom dijelu Republike Hrvatske u nekim se stvarima razlikuju od potrebe poduzetnika u drugim, iako znamo da postoje neke stvari koje zajedno tište i muče i na nama je zapravo da ih kroz ovaj period pokušamo otkloniti. Projektom će se osigurati razvoj mreže poduzetničkih potpornih institucija, jačanje kompetencija i razvoj novih usluga, članica mreže, podizanje svijesti o formiranju i važnosti mreže te uspostava sustava vrednovanja i ocjene kvalitete usluge mreže potpornih institucija. Ja bih na kraju zaista od srca zahvalila svim poduzetničkim potpornim institucijama koje su prepoznale prije svega značaj i važnost ovog projekta, važnost njihovog umrežavanja, s ciljem podizanja kvalitete i širenja spektra usluga koje planirate pružiti svim malim i srednjim poduzetnicima i zapravo sve ono što ste svojim prijavama iskazali zainteresiranost u ovom projektu. U tom smislu ministarstvo zaista od srca čestita svim poduzetničkim potpornim institucijama koji su izabrane za sudjelovanje na ovom projektu, a Hrvatskoj agenciji za malo gospodarstvo
I mi to zapravo Hamag Bicro na svemu onome što ulaže, svim ovim naporima koje ulaže zapravo da podrži sve one aktivnosti koje su u njenom domenu. I evo ja ću samo za kraj reći da cijelo vrijeme dok sam tu sjedila sam gledala u ovaj vizualni koncept, zapravo cijelu ideju ovog događaja i moram priznati da sam neizmjerno onako baš sam zadovoljna i jako mi se sviđa, samo se zamišljam da ovi naši poduzetnici da ćemo u stvari raditi na tome da sve stvari koje tište ne budu ova kugla ili ovo, kako izgleda, klupko, da, hvala, klupko vune, da smo u stvari negdje na pravom putu, što bi rekao Džiboni, da činimo pravu stvar i da ipak jedan po jedan korak rješavamo neke stvari, da se ne zapetljavamo, nego da svi skupa radimo na otpetljavanju. Evo, ja vam svima skupa želim uspješan nastavak ove konferencije i svima onima koji će danas potpisati ugovor od srca čestitam. Hvala gospođi Mandac, a sada prelazimo na radni dio te pozivam gospodina